Doživjeti stotu san je mnogih od nas. Mariji Jelenić taj san se ostvario. 22. studenoga 2011. godine proslavila je u krugu dijela svoje obitelji stoti rođendan. Na stoti Marijin rođendan došao je tek dio brojne obitelji razasute po cijelom svijetu, u Hrvatskoj, ali i u Srbiji, Australiji, Jordanu. Marija se rodila 1911. godine, 1932. godine udala se za muža Jerka, s kojim je u braku živjela do njegove smrti 1966. godine. 1971. godine odlazi živjeti kod kćerke u Australiju, tamo je bila 22 godine. 1993. godine vraća se u Hrvatsku, danas živi s istom tom kćerkom, također povratnicom u Gospiću. Preživjela je dva svjetska rata i domovinski rat u kojemu je ostala bez jednog sina. S Marijom smo razgovarali na proslavi njenog stotog rođendana. Dana, kako je bilo živjeti s tom godinom? Pa ma svakako dobro rešenje. Dakle, rođeni ste 1911. godine, preživjeli ste dva svjetska rata, preživjeli ste i ovaj domovinski rat. Tako je. Kad vam je bilo najteže u životu? Dok su bile djeca na okupu i da sve, svašta. Ajte su postare dana, sad mi je, hvala Bogu, došlo bolje i lakše. Sad vam je najbolje kad imate 100 godina. Tako je. Imate li zdravstvenih problema? Molim? Zdravstvenih problema imate li? Kuk je operisala. Kuk, jedino sam operisala. Na noge. Pala sam bijela. Evo, čuli smo u razgovoru s vama i s vašom djecom i vašom rodbinom, imate koliko djece? Četiri čeri sam imala i dva sina, to je šestero. Unučad isto tako imate desetero. Da. Sad živite u Gospiću, niste cijeli život proveli ovdje. Gdje ste sve živjeli? Bila sam u Australiji najzad, ali sam da volila doći u Hrvatsku. Bila je kod mene. Pa sam bila kod čeri, kod zeta. Kako vam je ovo, evo, današnji ovaj dan kada se rodbina skupila, iz cijelog svijeta došla vaša rodbina rodina, kako vam se to čini? A lijepo, kako će reći, baš je lijepo. Zadovoljna sam. Sretna. Sretna sam što skoji mene. I tako. Evo, ja vam želim da što bolje provedete ovaj rođendan. Hvala. Onda ćemo proslaviti još neki, valjda. Puno hvala.